U novinarskom domu održana je godišnja dodjela nagrada Hrvatskog novinarskog društva. Među dobitnicima našlo se čak troje autora tjednika Novosti. Marinko Čulić dobio je nagradu za životno djelo Otokar Kešovani, Borisa Dežulovića članovi HND-a izabrali su za novinara godine, dok je Tamara Opačić dobila priznanje Marija Jurić-Zagorka za pisano novinarstvo. U ime Marinka Čulića nagradu je primila njegova supruga. Žao mi je što Marinko nije tu jer bi mu to bilo prenaporno s obzirom na njegovo zdravstveno stanje. Redakcije su bile krasne, to su uvijek bili ljudi s kojima su se dobro slagali, zbilja dobro. To je bio Večernji, Danas, Novi list, ali tamo su mu plaćali da ne piše. Da. Onda Feral, sad Novosti, nadam se da će Novosti preživjeti. Ove sve nisu preživjeli. Novinarka Novosti Tamara Opačić dobila je priznanje struke za tekst o slučaju migranta Omera Mahdija, objavljenom pod naslovom Tražili su da budem doušnik, te za seriju reportaža s Banije. Pa nakon svake teksta kojeg napišem zapravo ostanem u kontaktu sa većinom svojih sugovornika, pogotovo recimo na Baniji gdje sam zapravo nastavila namjerno pratiti iste ljude kako bi vidjela da li se išta pomiče u procesu obnove. Nažalost, situacija je takva da većina mojih sugovornika od prvog dana potresa zapravo živi i dalje u kontejnerima. A što se tiče priče Omara Mahdija kom je oduzet u azil u Hrvatskoj samo zato što je odbio biti doušnik SOA-e i zbog aktivizma njegove djevojke u pomaganju izbjeglicama. On je sada u jednoj od zemalja Europske unije gdje je zbog svega što mu se desilo u Hrvatskoj zapravo ušao u proces međunarodne zaštite. Ja zapravo uvijek govorim da sam najsretnija zato što radim u Novostima jer doslovno mogu dakle proizvesti sve ono što me zanima i što želim. Nemam nikakvih ograničenja i mislim da radim u bilo kojem drugom mediju da to ne bi uspjela. Članovi HND-a za novinara godine izabrali su kolumnista Novosti Borisa Dežulovića na prijedlog redakcije portala N1 televizije gdje također piše kolumne. Ovo meni nije prva nagrada za novinara godine. Ja sam bio novinar godine i prije 17-18 godina, mislim 2004. ili tako nešto. Ni u mom životu, ni u životu Republike Hrvatske se ništa nije promijenilo. Tako da znaš, nagrada sama po sebi, osim što naravno znači potvrda kolega, ni za mene ni za Republiku Hrvatsku neće puno značiti. Ako će Republika Hrvatska za 20 godina izgledati isto kao što izgleda sad u odnosu na zadnji put kad sam dobio novinarsku nagradu, onda smo džabe krećili. Ali naša profesija je naprosto obavljanje džaba krećarskih radova. Sutra imam ujutro dva ročišta sa mojom Željkom Markić. Sutra 9:11, najprije na općinskom kaznenom, pa onda na općinskom građanskom sudu. I to je otprilike priča o hrvatskom novinarstvu, tako želimo mi novinari. Između Državnog odvjetništva i Općinskog kaznenog suda u Zagrebu, usput na putu između tužilaštva i suda podijelimo se i nagrade. I ako nešto usput i nešto napišemo, i to je to. Pa posebno je svečana atmosfera, jako nam je drago da su tri nagrade vezane uz Novosti, dvije direktno, jedna indirektno, ali to ništa ne umanjuje niti ih na bilo koji način rangiram. Riječ je o dvojici doajena, kolumnistike i političke analitike. To su Marinko Čulić i Boris Dežulović, koji je dobio istina nagradu za kolumne objavljivanje na N1, ali evo upravo se dogovaramo kako ćemo ga podijeliti. Teško da može postojati društvo u kojemu, koje bi bilo tako da ne trebaju novinari, ali kad bi teoretski bilo takvo društvo, to bi naravno bila distopija. Ja ne bih volio živjeti u takvom društvu i kad bi postalo, ja bi bio taj koji pravi probleme zbog kojega bi sutra bilo potrebno novinarstvo. Da ovo je zasluga stvarno kolektiva cijelih Novosti i na neki način osjećam da nagrada pripada naravno i autorima i autoricama, ali i cijeloj redakciji. Ovogodišnji laureati su i Andrej Dimitrijević s portala Telegram, koji je dobitnik nagrade Jasna Babić za istraživačko novinarstvo. Nagrada Marija Jurić-Zagorka za internetsko novinarstvo pripala je Vladimiru Matijaniću s portala Index. Nagradu Nikša Antonini za novinsku fotografiju
dobio je Igor Šoban iz agencije Pixel. Priznanje Marija Jurić-Zagorka za radijsko novinarstvo dobila je redakcija emisije Katedra za plastičnu kirurgiju Sjamat FM-a. Nagrada za snimateljski prilog na televiziji Žarko Kajić otišla je u ruke Igora Altarca s HTV-a za reportažu Carmen Shore, koja je nagradu Marija Jurić-Zagorka za televizijsko novinarstvo podijelila s kolegicom s Nove TV, Anom Malbašom. Ovogodišnju dodjelu odlično je zapečatio nastup benda Led 3.